sam Doroteja Šulavjak, studentica sam 3. godine fizioterapije i volonterka sam u domu Turnić već skoro 2 godine. Motivacija za moj volonterski rad moraju biti ljudi koji su ovdje. Oni su jednostavno posebni, iskreni. Reći će vam svaki najmanji detalj koji vas uljepšava kao osobu. Reći će vam da vam je kosa prekrasna, da vam je majica lijepa ili da ste kupili nove tenisice koje uopće nisu nove. Ali u svakoj situaciji oni će naći barem nešto lijepo na vama i time vam uljepšaju dan. Ova cura volonterka, dobra prijateljica, dobra volonterka, nema je bolje na ovome svijetu. Tako je prijazna, kulturna, pametna, uslužna, nema riječi. Osim svih aktivnosti koje provodimo u domu Turnić, ona najbitnija je da mi budemo njima prijatelji. Znači da imate nekoga s kim možete popiti kavu i reći što vam je, što vam se desilo tijekom tog dana, da možete ispričati neke svoje probleme. Naša Dorica već je s nama 2 godine ovdje i zaista je oplemenila aktivnosti kojima se mi bavimo. Vrijedna je, točna je, zainteresirana je. Nakon dugotrajnog boravka u domu Turnić, od 1.8. smo konačno u svom stanu, u stambenoj zajednici koju sačinjavamo nas 3 štićenika. Doroteja, naša volonterka, nam je bila od velike pomoći jer je stvarno uskočila prva i bilo je lijepo raditi s njom.